Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam nešto više govoriti o najgorim komplikacijama neliječenog reumatoidnog artritisa. Ja, nažalost, veliki broj vas pati od ove autoimune bolesti. Mi kada govorimo o reumatoidnom artritisu, govorimo dakle o sustavnoj bolesti gdje naše tijelo greškom napada naše zglobove, uzrokujući sve one karakteristične tegobe. U sistemu ili zapravo pogreški što se događa, naše tijelo dakle počinje prije svega uništavati normalno funkcioniranje nečega što se naziva sinovijalna tekućina i sinovijalna opna u našemu tijelu. Specijalno kada govorimo o našim zglobovima. I ta sinovijalna opna koja se nalazi u svakom našem zglobu, ona hrani naš zglob, daje mu hranjive tvari, podmazuje zglob. Međutim, tijelo kada doživljava reumatoidni artritis, dakle stvara određene vrste antitijela koje napadaju naše zglobove. Sinovijalna tekućina postane jako velikom problemu, to se kasnije potencira na puno veću problematiku vezane za uništavanje kasnije hrskavice zgloba, tetiva ligamenata ukočenošću, onda vi što dobivate bolove, ukočenost, recimo crvenilo, osjetljivost u vašim zglobovima, gubljenje funkcije zglobova i sl. Međutim, ono što veliki broj vas nije svjestan, vi, a veliki broj vas to itekako radi, potpuno pogrešno liječite reumatoidni artritis. Gutate izuzetno velike količine lijekova, vi ništa niste promijenili u vašem načinu života i vaši simptomi postanu sve gore i gore. I to su najgore opasnosti dakle vašeg reumatoidnog artritisa. I ono što se zapravo događa, za neke ljude reumatoidni artritis uzrokuje komplikacije poput povećane upale u cijelom tijelu. I to je poznato kao sustavni artritis ili ponekad upalni artritis. Ono što se zapravo događa kod ovoga tipa, nećete vjerovati, vaš neliječeni reumatoidni artritis može vama značajno djelovati upalno na vaše srce i na vaš mozak. Dakle, imate povećani rizik reumatoidnog artritisa da doživite srčani udar, da doživite moždani udar. Dalje što morate razmišljati, dakle, otežano disanje, bolovi u prsima i problemi sa normalnim disanjem zbog ožiljaka na plućima i oštećenjima može biti posljedica reumatoidnog artritisa. Apsolutno ono što se zapravo događa, veliki broj osoba će imati isto tako problema sa živcima. Reumatoidni artritis može vama upalno djelovati na vaše živce, pa ćete imati osjećaj utrnutosti, žarenja, peckanja, trnjenja, recimo u zglobovima, rukama, nogama i sl. Imat ćete povećan rizik, specijalno ako imate reumatoidni artritis u vašim šakama, da razvijate jednu bolest koja se naziva sindrom karpalnog tunela. To je ova bolest koja zahvaća jedan ovaj živac u središnjem dijelu ručnog zgloba i itekako je povezano sa komplikacijama neliječenog reumatoidnog artritisa. Dalje što možete apsolutno očekivati, biti će česte glavobolje, smanjena cirkulacija, problemi sa bubrezima i zadržavanje tekućine, apsolutno bol u kostima i gubljenje kvalitete kostiju, anemija i umor, povećana slezena i nisak broj krvnih zrnaca. Ono što se u velikom broju slučajeva čak događa da se vama oko vaših zglobova počinju stvarati određene male grudvice. Upravo te male grudvice u vašim zglobovima nazivaju se reumatoidne kvrčice i mogu pridonijeti crvenilo i bol i otprilike polovica ljudi sa reumatoidnim artritisom dobiva reumatoidne kvrčice. Osip na koži, crvenilo, toplina i modrice, te čirevi u blizini, recimo noktiju, problemi sa vidom, problemi sa očima. Veliki broj vas će imati problema psihološkog tipa, dakle počet ćete razvijati depresiju, čak nekakve teže oblike recimo kroničnog stresa. Veliki broj vas će imati problema sa kroničnim nespavanjem, problema sa apetitom i sve to može biti povezano sa neliječenim ili zapravo pogrešnim liječenjem reumatoidnog artritisa. Ajde, molim vas, vodite mi računa o tome jer veliki broj to nije svjestan. I sve ove tegobe koje se potencijalno događaju, one se događaju u onim kasnijim fazama bolesti jer rekli smo, sami zglobovi prolaze određenu vrstu problema koji traje tjednima, mjesecima, nekom čak i godinama. I onda kad se zapravo to dogodi, ove vrste tegoba itekako mogu biti ovog tipa problema. Čak određeni broj osoba će imati crvenilo i bol, poznati kao Sjorgenov sindrom. Tako da određeni čak broj osoba će imati prekomjernu tjelesnu težinu ili će čak imati prekomjerni gubitak tjelesne težine. Nažalost, ovo se sve događa na posljedica nekvalitetnog liječenog reumatoidnog artritisa i još ako gutate velike količine lijekova, oni uzrokuju veliki broj nuspojava, te to se sve nažalost može potencirati u puno većem omjeru. Ajde, molim vas, vodite mi računa, prije svega
vaš reumatoidni artritis se može liječiti. Što dublje ulazite u problem, kasnije će to biti teže za liječenje. Što više ne razmišljate o zdravom načinu života, promjeni načina života, recimo pravilnim terapijama, pravilnim dodacima prehrani, nažalost imate puno veću perspektivu da se ova bolest vama raširi u značajno većim perspektivama. Ja nažalost to svaki dan gledam u praksi, ali ako naiđete na pravilnog stručnjaka koji vam zna promijeniti način života, koji vam zna uravnotežiti prehranu, preporučujem vam pravilne dodatke prehrani. Još ako dobijete pravilne terapijske procedure, onda dobijete najbolju šansu da jednoga dana zaustavite reumatoidni artritis i da s vaše strane dovedete naravno u puno bolju perspektivu. A svi moji dragi gledatelji, preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama. Iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate da dole ispod video zapisa, potpuno besplatno, da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas radi na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala najljepše što me pratite do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, imam jednu veliku vijest za sve vas koji me pratite iz cijeloga svijeta. Ukoliko želite moje osobno liječenje svih vaših bolesti i oboljenja, ukoliko želite moje osobne konzultacije putem telefona na engleskom jeziku, mi itekako to možemo napraviti. Dakle, svi vi koji pričate engleski jezik, koji razumijete engleski jezik, ja ću se osobno, drage volje, dati vama najbolje savjete na engleskom jeziku. Sve što vi trebate je nazvati ordinaciju na ove brojeve telefona iz Hrvatske ili nazovite ordinaciju na ove brojeve telefona u inozemstvu. Ja osobno kada radim konzultacije putem telefona, dakle mi to možemo napraviti putem društvenih mreža, putem Vibera, Whatsappa ili sličnih medija, ili na kraju krajeva možete doći ovdje kod mene u ordinaciju i ja ću vas, drage vole, liječiti i savjetovati, naravno na engleskom jeziku.